Da li sam u Londonu ili sam možda u Parizu? Ne, nisam ni u Londonu ni u Parizu. Mi smo u Baku, Azerbejdžan. Za Azerbejdžan kažu da je zemlja vatre. Upravo ove 3 zgrade su jedan građevinski monument koji predstavljaju upravo taj nadimak Azerbejdžana. Naš treći dan je ekskurzija dan. Ekskurzija dan u Baku. Danas putujemo svuda, posjećujemo okolna mjesta u Baku, Klog koji gori, hramove, historijska mjesta, pa ostanite sa nama i gledajte gdje mi to sve idemo. Günaydın Üzeyir. Idemo na mjesta van grada do nekih 100 kilometara. Putevi su zaista uredni, čisti, nema lude vožnje, tako da Sabina može komotno da se odmori. Ali evo ja kako spomenu, Sabina se odmah veže. Bolje biti svezan nego odvezan. Naš prvi stop u ovoj današnjoj ekskurziji na sat vremena od Bakua je mjesto Gobustan. Mjesto staro 40.000 godina. Mjesto poznato po praistorijskim kamenim crtežima koji prikazuju život ljudi u kamenom dobu, znači plesove, rituale, tako da je ovo mjesto veoma popularno za turiste koji dođu u Baku. Znači pod zaštitom UNESCO-a ovo mjesto je na toj UNESCO-ovoj mapi, a ova posjeta se sadrži od 2 segmenta. Prvi je muzej i onda ćemo ići da vidimo te natpise na stijenama nakon što završimo posjetu muzeju. U Gobustan muzeju priča o prijašnjim civilizacijama dobija još dublji smisao. Savremena tehnologija pokušava objasniti ono što su naši preci ostavili bez riječi. Kako su živjeli, kako su lovili, kako su možda prvi put zaplesali pod otvorenim nebom. I možda je baš ovdje nastala jedna od prvih formi umjetnosti, ne zbog slave, ne zbog potrebe da se nešto osjeti i podijeli. Gobustan nije samo arheološko nalazište, nego ujedno i podsjetnik. Podsjetnik da vrijeme prolazi, ali trag koji ostaviš, ostaje. Zato dok hodamo između ovih stijena, ne gledamo samo prošlost, nego na neki način gledamo i sebe. Sad sve što smo vidjeli u ovome Gobustan muzeju, sada ćemo vidjeti uživo u stijenama. Göbekli Tepe kažu da ideš unazad 15-16.000 godina, a ovdje, kao što smo vidjeli u muzeju, ideš prema nekim spisama 40.000, praktički već broji od 20.000 godina unazad, kada je započeta civilizacija ovdje. Ovdje gledamo crteže koji su stari više od 40.000 godina. Ljudi koji su tada živjeli nisu imali riječi koje mi danas koristimo, ali su imali potrebu da ostave trag. I taj trag i danas govori. Na ovim stijenama vidiš lovce, životinje, plesove, vidiš život. Nesavršen, ne uljepšan, nego stvaran život. Kao da ti neko šapuće kroz vrijeme. Mi smo bili ovdje, živjeli, voljeli, borili se. I dok stojiš ispred tih crteža, shvatiš nešto jednostavno, ali snažno. Nije se mnogo toga promijenilo.
I danas tražimo isto, sigurnost, pripadnost i nekoga kome ćemo reći da smo tu. Znači, ulaz u ove blatnjave vulkane po osobi 15 manata, a da smo lokalci bilo bi 5. Sabina, nisi mogla prodati kao lokalac. Nisam ni probala u stvari, nismo ni probali. Ali vjerovatno, pošto ne pričam ni Azeri, ne bi mogla. Moram naučiti turski i onda ću moći. Baku je dom najveće koncentracije blatnih vulkana na svijetu, jedinstvenih geoloških formacija koje izbacuju hladno blato i plin umjesto lave. Ovi vulkani nisu opasni u tradicionalnom smislu, a mineralima bogato blato i neobični lunarni pejzaži čine ih glavnom turističkom atrakcijom u blizini Bakua. Ovo nije mjesec, nije Mars. Ovo je planeta Zemlja, ali vjeruj mi, ne izgleda tako. Da vam neko pokaže ovo bez objašnjenja, rekli biste da nije sa ove planete. Postoje mjesta na svijetu gdje priroda izgleda kao da nije sa ove planete. Dobrodošli u područje blatnih vulkana u Azerbejdžanu, jedno od rijetkih mjesta na zemlji gdje zemlja diše. Na prvi pogled sve izgleda tiho, gotovo mrtvo. Siva zemlja bez života, bez zvuka. Ali kada se približiš, shvatiš da je sve živo. Blato lagano ključa. Mjehurići pucaju kao da dolazi iz dubine zemlje i svaki od njih nosi priču staru milionima godina. Ovdje nema lave, nema vatre kao kod klasičnih vulkana. Ovdje izlazi nešto drugo. Mješavina gasa, vode i zemlje, koja dolazi iz dubine kakvu ne možemo ni zamisliti. Kažu da Azerbejdžan ima skoro polovinu svih blatnih vulkana na svijetu. I kada stojiš ovdje, počneš razumjeti zašto. Jer ovo mjesto ne izgleda kao Europa, ne izgleda ni kao Azija, više kao neka druga planeta. I dok gledaš ove male erupcije, shvatiš koliko je priroda moćna, čak i kada je tiha. Nema eksplozija, nema buke, ali ispod tvojih nogu zemlja nikada ne miruje. Ljudi su ovdje dolazili stoljećima ne samo da gledaju, nego i da vjeruju. Jer ovo blato, kažu, ima ljekovita svojstva, koristi za kožu, za tijelo i za zdravlje. I možda je to još jedan dokaz da priroda uvijek daje više nego što uzima. Ali iskreno, nije ovdje stvar u nauci, nego u osjećaju. U tom trenutku kada staneš, pogledaš oko sebe i shvatiš da si na mjestu koje ne liči ni na što si do sada vidio. Mjesto gdje nema grada, nema ljudi, nema buke, samo ti i planeta koja diše. I dok napuštamo ovo mjesto, jedno je sigurno. Ne pamtiš ga po onome što si vidio, nego po onome što si osjetio. I upravo ja sam mislio sada da su oni mirni, da je to čisto nakon ne dođu, nafuraju vode, međutim, kako sam snimao jedan vulkančić kad prokriča, a ovaj ovdje Bregić priča iznutra isto da je jeo indijsku hranu sinoć. Bibi Heibat džamija u Baku, jedna impresivna građevina i jedan od najvažnijih duhovnih centara Azerbejdžana.
Iako je današnja ljepota nastala kao vjerna rekonstrukcija originalne džamije iz 13. stoljeća, njena historija seže do turbeta u Kejme Hanum, potomkinje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Sa svojim turkiznim kupolama i uzvišenim položajem iznad Kaspijskog mora, džamija predstavlja izvanredan primjer islamske arhitekture i simbol je kulturne otpornosti. Postoje mjesta koja ne dolaziš samo da vidiš, nego da ih osjetiš. Dobrodošli ispred Bibi Heibat džamije, jednog od najsvetijih mjesta u Azerbejdžanu. Ova džamija, pored toga što je građevina, ona je priča o vjeri, strpljenju i ponovnom rađanju. Prvobitno izgrađena je u 13. stoljeću. Bila je mjesto gdje su ljudi dolazili da pronađu mir i odgovore koji ne mogu pronaći nigdje drugo. Ali historija nije uvijek bila blaga prema ovom mjestu. Tokom sovjetskog perioda džamija je potpuno srušena, kamen po kamen, kao da je neko pokušao izbrisati vjeru zajedno s njom. Ipak ono što je istinski vrijedno ne može nestati. Godinama kasnije ovo mjesto je ponovno izgrađeno, još ljepše, još snažnije. Danas dok stojimo ovdje osjetimo nešto što se ne može objasniti riječima. Tišina, mir i neka nevidljiva veza između prošlosti i sadašnjosti. Ovdje ljudi ne dolaze samo da se mole, nego da zastanu, da se prisjete, da zahvale i da pronađu snagu za dalje, jer na kraju nije važno gdje si u svijetu. Ako imaš vjeru, uvijek imaš mjesto kojem pripadaš. Unutar Bibi Heibat džamije nalazi se turbe koje ovom mjestu daje poseban značaj. Prema predaji ovdje je ukopana potomkinja poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, zbog čega ljudi dolaze iz različitih krajeva, ne kao turisti, nego kao vjernici. Prostor je tih, smiren, mezar prikriven zelenim platnom, okružen jednostavnom, ali dostojanstvenom dekoracijom. Nema mnogo riječi, nema potrebe za objašnjenjem. Ljudi ovdje dolaze da zastanu, da prouče dovu ili samo da osjete mir. Jer neka mjesta se ne pamte po onome što vidiš, nego po onome što osjetiš. Prva moderna naftna bušotina na svijetu bušena modernom tehnikom se pripisuje bušotini u Bibi Heibatu, dijelu Bakua nedaleko od centra grada, iz 1846. godine. To je bilo cijelih 13 godina prije čuvene Drakeove bušotine u Pensilvaniji, Sjedinjenim Američkim Državama, iz 1859. godine. Kada dođeš u Baku, brzo shvatiš jedno. Ovaj grad ne živi samo od historije, nego od onoga što dolazi iz dubine zemlje. Nafta ovdje nije samo industrija. Ona je priča koja traje više od jednoga stoljeća. Još u 19. stoljeću Baku je bio jedan od najvažnijih naftnih centara na svijetu. U jednom trenutku proizvodio je više od polovine svjetske nafte. Zbog toga su ovdje dolazili najveći umovi i investitori tog vremena, gradeći grad koji danas vidimo, a možete ga vidjeti u našoj prethodnoj epizodi.
Ali kada stojiš pored ove bušotine, sve to postaje jednostavnije. Metalna konstrukcija se kreće gore, dolje, bez prestanka, kao da ima vlastiti ritam. I podsjećate na nešto važno, da ispod ove mirne površine postoji energija koja nikada ne miruje. Ova nafta je izgradila Baku, donijela bogatstvo, ali i promjene koje su oblikovale cijelu regiju. I možda baš zato ovdje vidiš spoj dva svijeta, prirode i industrije, prošlosti i budućnosti, jer dok se bušotina kreće, grad nastavlja rasti. I dok gledamo ovu jednostavnu mašinu, shvatimo sljedeće. Ponekada najveće promjene dolaze iz mjesta koja nikada ne vidimo. Ateşgah u Baku poznat je kao hram vatre, jedinstveni vjerski kompleks iz 17. i 18. vijeka izgrađen je na mjestu gdje je prirodni gas izlazio iz zemlje i spontano gorio. Ovaj lokalitet je u prošlosti služio kao važno svetište za Zoroastrijance kao i za Hinduse i Sike koji su putovali trgovačkim putevima, te danas predstavlja fascinantno svjedočanstvo o drevnim tradicijama obožavanja vatre. Postoje mjesta gdje vatra nije samo element, nego simbol. Dobrodošli u Ateşgah, hram vatre, nedaleko od grada Baku. Ovo mjesto je stoljećima bilo sveto za Zoroastrijance, ali i za hinduističke i Sik hodočasnike koji su ovdje dolazili iz dalekih krajeva. Zašto baš ovdje? Zbog vatre koja izlazi direktno iz zemlje, prirodni gas koji gori bez prestanka kao da sama planeta diše kroz plamen. U davnim vremenima ova vatra nikada se nije gasila. Gorjela je danima, godinama, stoljećima. I ljudi su u njoj vidjeli nešto više, čistoću, energiju, život. Ali ono što ovo mjesto čini posebnim nije samo vatra, nego ideja da su ljudi, bez obzira na vjeru ili porijeklo, dolazili ovdje tražeći isto, smisao. Danas plamen koji vidimo je kontrolisan, ali osjećaj je ostao isti. Tišina, kamen i vatra koja nikada ne prestaje da podsjeća koliko je priroda snažna i koliko je čovjek uvijek tražio odgovore u njoj. Jer na kraju nije stvar u vatri, nego u onome što ona budi u nama. I možda baš zato neka mjesta ne napuštamo isti kao što smo došli. Jeste li ikada čuli za mjesto gdje plamen gori neprestano, bez prestanka? Danas vas vodimo ovdje u dijelu Bakua, blizu grada, da istražimo nevjerovatnu Janardagh, prirodni fenomen gdje vječna vatra izbija direktno iz tla. Pripremite se da otkrijete zašto je ovo brdo postalo simbol cijele jedne nacije i sveto mjesto drevnog obožavanja vatre. Postoje mjesta na svijetu gdje vatra ne dolazi i ne odlazi, nego jednostavno postoji. Ovdje u Janardagh, u Baku, vatra gori direktno iz zemlje, bez prestanka. Nema erupcije, nema eksplozije. Samo plamen koji tiho pleše po površini kao da je oduvijek tu. Kažu da je ova vatra gorjela stoljećima, zahvaljujući prirodnom gasu koji izlazi iz dubine zemlje. I baš zbog toga Azerbejdžan je poznat kao zemlja vatre. Ali kada stojiš ovdje, nije stvar u objašnjenju, nego u osjećaju. U tom trenutku kad shvatiš da gledaš nešto što ne možeš kontrolisati, ne možeš zaustaviti.
i što će vjerovatno gorjeti i nakon nas. Nekada su ovakva mjesta bila sveta. Ljudi su vjerovali da je vatra znak nečega višeg, nečeg što povezuje čovjeka i prirodu. I možda nisu bili daleko od istine. Jer dok gledaš ovaj plamen u toj tišini, shvatiš koliko je planeta živa i koliko smo mi samo mali dio nje. I možda baš zato neka mjesta ne objašnjavamo, nego ih jednostavno doživimo. I ovaj naš izlet zaključujemo sa posjetom gorućem brdu Janarda. I završili smo ga sa jednom malom šalom. Dole u podnožju vidjeli ste kako vatra bukti iz brda, znači gas, jel? I onda imaju gore stepence i naravno ja sam trznuo ljude, sagio sam se, dinuo sam zemlju kao da sam zapržio. Eno, svi pipaju. Ja, treba snimiti kad je ona cura dole stala, ona u zelenoj haljini. Jel? Ja, treba to da snimiš. Bila je ovo lijepa ekskurzija za 100 eura do 4 osobe. Nas je dvoje, jel? Nas je dvoje, tako da smo imali privatni transport. Prešli smo možda nekih 100-150 km. Zaista impozantno da odeš unatrag nekih 10, 15, 20 hiljada godina i onda vidiš kako se... Ljudi su uvijek težili, baš smo danas razgovarali Sabina i ja, ljudi su uvijek težili da teftere, da pišu, da iskažu, da ispolje. Danas se to pretežno radi putem YouTube kanala, socijalnih medija, ima i rijetko ko da čita. Ali vidite, ono što je snimljeno, zapisano, nacrtano, ostaje zauvijek. Ko je tada znao prije toliko hiljada godina da neko što je grebao kamenom o stijenu, da će sada Sabina i Amir iz Bosne i Hercegovine doći tu i da gledaju i da se dive zajedno sa Francuzima, Talijanima, Rusima, Njemcima, Kinezima i tako ostalim. I u vatrenom brdu zaključujemo ovu današnju posjetu. Umorni smo, gladni smo. Razmišljamo šta da jedemo. Šta ćemo jesti? Pa naravno, azerbejdžansku kuhinju. Ja. Mi kad dođemo negdje mi jedemo samo to. Ja, svega puno. Svega ponešto. Sinoć smo imali fantastičnu večeru. Večeras ćemo nešto na brzinu, a sutra vas opet vodimo u jedan dobar restoran. Zaključujemo današnji dan. Vidimo se. Vozimo se opet englesko-azerbejdžanskim taksijem. Danas 4. dan. Danas imamo u planu da posjetimo najveću džamiju u Azerbejdžanu. Poslije toga idemo u Hajder Alijev, tako se zove džamija, onda idemo u Hajder Alijev muzej i nakon toga idemo da posjetimo moderni dio Bakua, moderne građevine. Kao prevozno sredstvo dok ste u Baku imate više opcija od regularnih gradskih autobusa, manjih autobusa, taksi, Uber, nešto poput Ubera što se zove Bolt ili privatne transfere. Pošto smo mi koristili većinom taksi, za razliku od Turske, mada je u Turskoj nekada izmigolje, odnosno izopače tu korektnost pa napale taksimetar, u Baku taksimetar ne postoji. Nego oni imaju toliko je tura do tamo, praviti cijenu i to je to. Uber i Bolt imaju aplikacije, tako da tu nema nikakvih problema. Azerbejdžan, država sa preko 90% islamske vjeroispovijesti, oko 20.000 Jevreja i ostalo podijeljeno između hrišćana i ostalih. Iza mene nalazi se nevjerovatna, impozantna Hajder Alijev džamija izgrađena 2014. godine. Džamija koja prima 7.500 vjernika, džamija koja ne dijeli nikoga, džamija koja dozvoljava i sunitima i šiitima koji sačinjavaju
50% strukture islamskog stanovništva u Azerbejdžanu, da zajedno se mole Bogu. Ova džamija je simbol vjere, jedinstva i suživota u Azerbejdžanu. Postoje mjesta gdje arhitektura nije samo dizajn, nego osjećaj. Ulazimo u Hajdar džamiju, jednu od najimpresivnijih džamija u Baku, možda i u svijetu. Na prvi pogled sve djeluje savršeno usklađeno, linije, svjetlo, detalji. Ali ono što ostavlja najjači utisak nije veličina, nego mir. Pogled prema kupoli, ornamenti ispisani kaligrafijom, svjetlost koja se lagano spušta niz zidove. Sve ovdje ima svoju mjeru. Ništa nije previše, ništa nije slučajno. Ova džamija, završena 2014. godine, nije samo mjesto molitve, nego i simbol jedinstva. Mjesto gdje se okupljaju ljudi različitih pravaca islama, ali sa istom namjerom. I dok hodaš ovim prostorom, instinktivno usporiš. Spustiš glas, smiriš misli, kao da te sam prostor podsjeća da neke stvari u životu ne traže brzinu, nego prisustvo. Jer na kraju nije stvar u tome koliko je mjesto veliko, nego koliko mira nosi u sebi. I možda baš zato prava ljepota se ne vidi u očima, nego se osjeti u tišini. Ovo je Hajdar Alijev centar, remek djelo arhitekture Zahe Hadid. Unutra se čuva priča o životu i viziji čovjeka koji je oblikovao moderni Azerbejdžan. Vanjski izgled simbolizira budućnost, stalni pokret Azerbejdžana. Jedan od najprepoznatljivijih simbola modernoga Bakua je Hajdar Alijev centar. Centar dizajniran od strane svjetski poznate arhitektice Zaha Hadid. Centar koji ne izgleda kao klasična zgrada. Nema oštrih linija, nema uglova. Sve teče. Kao da je građevina nastala iz jednoga poteza. Bez prekida, bez granica. I upravo u tome leži njena snaga. Ovo nije samo arhitektura, ovo je ideja. Ideja da prostor može biti slobodan, da se može kretati, disati i povezivati ljude na potpuno drugačiji način. Unutra u zgradi Hajdar Alijev centra mjesta gdje arhitektura i kultura postaju jedno. Ovaj centar, osim toga što je zgrada, to je i prostor koji okuplja umjetnost, historiju i savremeni identitet Azerbejdžana. Unutar se nalaze različite izložbe, od tradicionalnih tepiha i narodnih nošnji do modernih umjetničkih instalacija i dizajna. Jedan od najzanimljivijih dijelova je i kolekcija klasičnih automobila koja pokazuju kako se kroz vrijeme razvijala estetika i tehnologija. Ali ono najviše što fascinira nije ono što je izloženo, nego prostor u kojem se sve to nalazi. Zidovi, podovi i plafoni se stapaju u jednu liniju, bez jasne granice gdje nešto počinje, a gdje završava. Sve djeluje kao pokret i upravo taj osjećaj čini da se ne osjećaš kao u muzeju, nego kao dio same arhitekture.
Centar je otvoren 2012. godine i danas predstavlja jedno od najvažnijih kulturnih mjesta u zemlji. Mjesto gdje se održavaju izložbe, događaji i gdje Azerbejdžan pokazuje svoju priču svijetu. Jer ovdje se ne čuva samo prošlost, ovdje se oblikuje budućnost. I možda baš zato ovo nije samo prostor koji posjetiš, nego prostor koji te natjera da zastaneš i pogledaš drugačije. Završili smo posjet ovome Hajdar Alijev, prvom predsjedniku Republike Azerbejdžan. Hem što je zgrada prekrasna, hem što je unutra ekspoze suvremen, besprijekoran, uredan, čist, miran, tako lijepo raspoređeni segmenti određeni vezani za historiju Azerbejdžana. Oduševljen sam i obavezno dođite, pogledajte ovaj muzej kada dođete u posjetu Baku. Ulaz iza nas dvoje je bio 30 manata, a ako hoćete da vidite automobile, onda vam bude 25. Nije se isplatilo jer smo imali 4-5 auta i to. Tako da smo sa terase snimili malo auto, jel? Da, to je dovoljno. Uštedili smo $10. Štedili smo $10. Ali zaista, hem što je sama arhitektura ovoga muzeja neverovatna, i kao što je ova država, tako je muzej, tako je svaki segment iz minute u minuti, sekunde u sekundu što vidimo, tako je ovaj muzej. Ma sve nas oduševljava, nevjerojatno. Ovo je država koju stvarno trebate posjetiti. Baku je grad koji je nepravilno stavljen na neku drugu listu u odnosu na Pariz i ostale gradove. Obavezno dođite i posjetite ovaj prelijepi grad i ovaj muzej. Možda nije onda stavljen na drugu listu, nego narod ne zna. Ti ne trebaš reklamirati Coca-Colu. Coca-Cola je dovoljno izreklamirana, je li tako? Mislim da Baku radi polako samo ovaj napor dovođenja i pravljenja ekspanzija ovoga grada Bakua je tako dobra, odnosno moderne, izgradnja modernih zgrada ovdje, arhitekture. Zaista nemam osjećaj da sam u Aziji. Prekrasno je, vidi se more, zgrade oko nas, čisto, uredno, ma nešto nevjerovatno. Dobro, sad ovo što si rekao, nemaš osjećaja da si u Aziji. Mislim da smo mi imali svi uopšteno pogrešan dojam o Aziji. Recimo, kad pogledamo kineske gradove na YouTube, na TV-u, kad pogledaš recimo jedan Singapur koji je isto u Aziji, kad pogledaš neke druge gradove, mislim, mi znamo da su to metropole, samo što mislim da nisu dovoljno, dobro je Amir ovo rekao, nisu dovoljno izreklamirane da bi narod došao i vidio ovo. Ali Amir i ja nećemo samo stati u Azerbejdžanu. Ali mislim da mi moramo doći u Azerbejdžan i proći zemlju. Da. Napraviti 10-15 dana turu. Ja od kineskog, najviše vidim kineskih automobila. Po kineskim automobilima mi je dokaz da smo u Aziji. Da. Idemo dalje. Amir i ja smo naručili 2 kapućina, kiselu vodu, naručili smo jedan kolač i sve na San Sebastian i sve nas je to izašlo $13,5 ili 11,5 eura. Znači, ovo je stvarno prejeftino. To je koliko? 23 manata. 23 manata. Mislim, stvarno, ovo nema šanse ni u Alanji, ni u Istanbulu za ove pare. U ovakvom okruženju. Znači, mi smo u nekom poslovnom centru Bakua gdje je
u marini. Mislim, ovo je stvarno fenomenalno. Pored mnogih stvari koje su nas oduševile u Baku, jedna neobična, što ćemo spomenuti, su ovi podvožnjaci za pješake. Čisto kao bogomolje, čisto kao bolnice. Nevjerovatno. Pogledajte. Nema urina, nema papira, nema smeća, nema budalaština. I to nije samo da je jedan, da kažemo ovo jedan i sljedeći 5 su prljavi. Sve i jedan je minimalno ovakav. Naša misija u ovom Port Baku Mallu se završila. Nisu nam dali... Neuspješno. Neuspješno, da. Nisu nam dali da snimamo, ali smo uspjeli saznati u ovim high-end buticima. Znači, kad kupite nešto, cijene su iste, ali vam na aerodromu odbiju taksu tu nekih 12%, tako da zbog toga bukvalno ne plaćate taksu. Ali eto, ako ste u svojoj državi, kupujete recimo u Americi ili negdje već gdje kupujete u Francuskoj, ako živite, nećete svakako platiti taksu, tako da vam to dođe isto. Žao nam je, ali je mall kao mall lijep. Oni koji su St. Louisa, shvatit će kad ga usporedimo sa Frontenac Mallom. Sa Frontenac Mallom, ja. Mi idemo uz Baku Marinu, idemo prema Mandžare. Hodamo sada uz rivu, ova prekrasna promenada gdje narod šeta u Baku popodne, utorak je 4:15, prekrasno vrijeme, danas je malo hladnije nego jučer, danas je 21 Celzijus po danu i za nas je ovaj prekrasni Crescent što se još gradi, tu će biti hoteli, šta još već ne. Mi smo u brzome hodu ka restoranu, kako se zove restoran gdje smo? Firuze. Da, restoran Firuze, to je tradicionalni azerbejdžanski restoran. Večeras smo bili smo rezervisali drugi restoran koji smo dobili prijedlog od jedne naše prijateljice. Od Dijane, međutim, odustali smo zato što mi pokušavamo da jedemo tradicionalnu hranu gdje god da odemo. Jer smo saznali da je to... Jer smo tradicionalno gladni. Ja, jer smo saznali da je to ruski restoran. Nemamo ništa protiv Rusije, kad odemo u Moskvu ješćemo ruske stvari, ali odlučili smo se ipak za tradicionalnu azerbejdžansku kuhinju. Tako, Dijana, kad odemo u Moskvu, zajedno idemo tražiti taj restoran. Na ovoj Baku promenadi u Marini iza mene se nalazi jedan prekrasan vrt sa kaktusima iz cijeloga svijeta. U ovom je gradu parkova, u ovom je gradu fontana i svega. Lijepo se zabavljati. Ajmo se zabavljati. Se upoznamo? Ajmo se upoznati. Dobro, hajde. Ja se izvinjavam, a da li se mi znamo od nekud? Pa evo, pokušavam da se sjetim, ali ne mogu nikako da sjetim odakle ja vas znam. Iz filmova. Ja ne gledam takve filmove. Strave i užas. Ja ne gledam takve filmove. Jel? A vi se meni strašno sviđate. Ja vam se dopadam. Da. Jao, sad će mi da naraste cvjetić na glavi. Nema ovdje ni jednog cvjetića, nažalost toliko smo cvjetova. Ne smijem ni ubrat, s obzirom kako mi drže sve reda da ne bi u zatvoru večera završio da ubro. Eno ga ubro cvijet iz vrta. Da, nema veze, nema veze. Ne mogu reći da te nisam dobio Rolls Royce u salon. Kad dođeš, slučajno naletiš i Rolls Royce. Pored Rolls Royce je
BMW. Wow. Ovo mi se strašno sviđa u Baku, da mjesta koja su zastarjele ili narušavaju izgled i ne uklapaju se sa trenutačnom novom gradnjom i obnavljanjem, onda oni to lijepo stavljaju ove ploče i zagrađuju. Zaista krasno. Znači, idemo u Firuza. Idemo u Firuze na večeru. Na večeru, da. Ajde vidimo će nas, pošto ja mi trener, će nas pustiti. Ovu večeru prekrasnom restoranu koji se zove Firuze. 2 salate, kisela, specijalitet, jel, sač, nije baš tipični sač, ali njihova vrsta sača, jel? Nas je izašlo oko 105 manata, nekih $65-70. Nije baš, s obzirom na ovdje, sve što smo vidjeli i probali, pristupačno, a eto opet je uspoređujući sa Turskom i vjerovatno i Zapadnom Europom i Amerikom dosta jeftinije. Da. Yep. Idemo dalje. Kaže Sabina, želi da vidi sa ovoga vidikovca, da vidi Baku noć. Pa, dobro nam ovo dođe poslije večere. Iznenađenje, sve jedna stepenica je osvijetljena. Kao, strašno. Ali neki dan kad smo ovdje dolazili, ja sam izbrojala da ima 240 stepenica. Nemoj zazad. Da, tako da idemo u osvajanje. Opet. Samo što sam ja jučer u skoku prešao. A sam se... Ja sam... Kako ti na mene zoveš? Skočko. Evo, došlo je to vrijeme. Nakon 4 noći, 4 dana, pardon, ovdje u Baku. Došla je naša noć, posljednja noć naše posjete ovoga puta u Azerbejdžanu, u Baku. Put je bio prirode, rođendanskog poklona zajedno sa reportažom koju smo snimili za vas. Nadamo se da vam se svidjela ova epizoda, nadamo se da vam se svidio grad Baku, jer mi smo iskreno oduševljeni sa gradom, sa državom, sa ljudima, sa svim mogućim atributima koji čine jedan grad. Ovo je zaista bilo neočekivano, iznenađujuće, za ne povjerovati. Ja sam se zaista oduševio sa ovim gradom. Šta drugo da kažem nego Baku, iznenadio si me, oduševio i ako Bog da, doćemo opet. A nadamo se da ćete i vi uz posredstvo našega videa da vam se ovaj grad svidio, jer grad Baku čeka osobu svaku. Hvala velika. Grad Baku čeka osobu svaku. Vidiš ti kako Amir je dobio, znači, inspiraciju za poeziju. Ja imam samo inspiraciju ovdje. Zar ja nisam poetičan? Pa ne znam, ovo mi je nešto bilo tako slatko.